Dobar dan svima. Danas smo ovdje da bih vam pokazao jednu novu aplikaciju za Android koja je, moram priznati da me totalno oduševila i praktična je i sve super, sve pohvale programerima. Uglavnom, radi se o aplikaciji Tko me zove. Znači, aplikacija radi na način da ako vas zove neki nepoznati broj koji se nalazi u HT-ovoj mreži, znači bilo mobilni, bilo fiksni, bez obzira da li je upisan u imenik ili nije, aplikacija će vam pokazati tko vas zove. Evo sad ćemo to demonstrirati, nazvat ću se na mobitel da vidite kako to radi. Naravno da ne znam svoj broj mobitela. Nepoznati broj, međutim, odmah izlazi obavijest tko me zove. Znači, na zaslonu sam mogao vidjeti tko me zove. Nakon što obavite razgovor, javite se ili ne javite se, gore u status baru će se pojaviti ova zelena ID ikona, koju kada kliknete, dobijete popis brojeva zadnjih koji su vas zvali. Posljednji sam ja, sam sebe sam zvao, i ono što je meni izuzetno veseli kod ove aplikacije, što automatski mogu dodati kontakt u svoj popis kontakata. I svaki sljedeći put aplikacija se neće paliti, zato što će vidjeti da me zove neko iz adresbuka. Sve pohvale programeru, svaka čast na aplikaciji Tko me zove. Koliko vidim, nije ju moguće skinuti s Android marketa, nego isključivo preko HT-ovog Appli centra. Stavit ću vam link u tekst. Tamo je procedura kako to činite, nije najsretnija, ali takva je kakva je. Eto, toliko od mene. Pozdrav svima i 2 palca gore programerima aplikacije Tko me zove.